Srdečan pozdrav, dragi gledatelji, i dobrodošli u Šahovski komentar. Zadnji put ste mogli vidjeti partiju sa Europskog prvenstva u Jeruzalemu, gdje je velemajstor Najer pobjedio velemajstora Babulu, a danas je vrijeme da vam pokažem partiju jednog naših predstavnika, to je Ante Brkić. Ante Brkić je ostvario plasman na svjetski kup sa svojim dobrim rezultatom na ovom Europskom prvenstvu u Jeruzalemu i to je Antin rezultat karijere. Igrao je sjajno i na svjetskom kupu koji se održava krajem godine možemo očekivati od njega vrlo dobar rezultat. Na turniru su još nastupili i naši predstavnici velemajstor Ivan Šarić i velemajstor Zdenko Kožul. Ivan Šarić se već prošle godine kvalificirao na svjetski kup jer ciklus traje 2 godine i također i od njega možemo očekivati velik plasman. Na ovome turniru u Jeruzalemu nije mu toliko dobro išlo, no jednostavno to je nekad tako u karijeri, ima boljih i loših turnira. Zdenko Kožul je imao zapažen nastup, ali mu je malo falilo da se također kvalificira. Inače, na turniru je nastupilo 115 velemajstora, što svjedoči koliko je taj turnir jak, a kvalificira se samo 23 igrača. Znači, vrlo, vrlo teška konkurencija. Partija je Grinfeld Brkić. Grinfeld je jedan iskusni velemajstor, je Huda Grinfeld, ima 60 godina i on je igrao čak u Zagrebu 1987. na međuzonskom turniru na kojem je pobjedio Viktor Korčnoj. Prije su ciklus za svjetsko prvenstvo se sadržao od nacionalnih prvenstava, zonskih turnira, međuzonskih turnira i onda su se igrali mečevi kandidata. Znači, samim time što je nastupio na međuzonskom turniru 87. pokazuje da je bio vrlo dobar igrač. Sada je u silaznoj putanji, no jednostavno ima određeno iskustvo i sigurno nije sa crnim figurama lako igrati protiv tako iskusnog velemajstora. Grinfeld je otvorio partiju sa potezom e4. Brkić često igra Sicilijanku, znači potez c5, a igra i potez iz partije e5 koji vodi u solidniji strateški šah. No, također i u tom nastavku se može se dogoditi agresivne igre, agresivne pozicije, no smatra se da je to ipak nešto klasičniji potez. Igran je skakač f3, to je potez kojega danas gotovo svi vuku. To je vrlo dobar potez, možda je najbolji pozicije se radi pritisak na pješaka i bijeli pokušava odmah uspostaviti inicijativu. Igrano je skakač c6, uvod u Španjolku ili Talijanku, čak i Škotsku, zavisi što će igrati bijeli. Znači, Brkić je izabrao skakač c6 i Grinfeld nastavlja sa potezom lovac b5. Taj potez se zove španjolska obrana, odnosno Ruy López, po španjolskom svećeniku iz 16. stoljeća. Legenda kaže da je on htio igrati talijansku partiju, odnosno Gioco Piano, ali je nespretno stavio lovca polje dalje, slučajno, no kasnije uvidio prednosti tog poteza, malo ga razradio i zasluženo nosi otvaranje njegovo ime. Znači, Španjolka, igrano je A6, sad se često igra i Berlinka, odnosno Berlinski zid, koji je vrlo teško probiti na visokom nivou. No, Brkić teži malo aktivnijoj igri i igra potez A6. Znači, ne boji se uzimanja C6, takozvane varijante izmjene, jer su već pokazale partije i starih majstora, a i novih igrača, da to nije opasno za crnog. No, također bijeli može izabrati tu vrstu pozicije ako ne želi ulaziti u oštre glavne varijante. Igrano je lovac A4. Brkić nastavlja sa normalnim potezom skakač F6. Radi pritisak na E4, no bijeli igra rohadu. Teorija je pokazala da se može ignorirati napad na pješaka, da bi kasnije top preko polja E1 vjerojatno vratio pješaka ili čak napravio još i veći pritisak crnom. Brkić u ovom trenutku bira potez lovac C5. Taj potez se zove arhangelska varijanta po istoimenom ruskom gradu od kud su dolazili igrači koji su analizirali ovaj potez i zbog njihovog
udjela u teoriji njihovog razvoja te varijante. Varijanta se zove Arhangels. Tu je recimo normalno potez lovac E7 sa zatvorenim varijantama Španjolke. Također moguće je uzeti skakač E4 kao što je igrao Korčnoj i neki drugi igrači u otvorenu Španjolku. Znači Brkić bira već spomenuti Arhangelsk, igra lovac C5. I sada bijeli se odlučuje malo neobično. Uzima lovac C6. Znači bijeli uzima lovca, daje lovca za skakača, ali se postavlja pitanje zašto to nije napravio koji potez prije, zašto baš sad nakon par poteza uzima lovac C6. Razlog leži u tome što recimo da je potez prije, znači pričamo o poziciji bez rohade, znači da je sad u ovom trenutku uzeo lovac C6, recimo, došlo bi do iste pozicije, uzeo bi crni sa D pješakom i sad nakon recimo poteza D3 ili rohade, crni bi možda postavio lovca na D6. Znači, branio bi lovcem ovo polje, ovu točku E5, ne bi lovca stavljao na C5, jer se pokazuje da taj lovac u ovakvim nekim strukturama koje su, kada bijeli uzme lovcem skakače i udvoji pješake, da taj lovac na C5 nije toliko dobar. Znači, možda bi bijeli, crni odigrao lovac D6. Znači, zato je bijeli pričekao, bijeli je pričekao da crni odigra lovac C5, da razvije tog lovca na polje na koje on smatra da nije adekvatno, znači odigraje rohadu i sad nakon lovac C5, sada je uzeo lovac C6. Znači, sada tek uzima lovac C6, da bi, BC6 nije dobro, zato što bijeli može uzeti skakač E5 i na skakač E4. Slijedi dama E2 sa neugodnim vezivanjem. I to je poznato da to nije dobro za crnog. Znači, crni ne ulazi, ne uzima pješakom B, nego uzima pješakom sa D linije, da bi, ako sad ulazimo u istu poziciju, znači ako sad igramo skakač E5, ako uzmemo tog pješaka i recimo crni nastavi sa skakač E4 i bijeli pritisne ga sa dama E2, crnom se otvorila linija za njegovu damu, crni može igrati dama D5, kada brani tog svog skakača, a ujedno i napada bijelog skakača. I crni stoji, odnosno ima vrlo zadovoljavajuću poziciju. Znači, to se nije dogodilo, nego Grinfeld bira jedan mirniji potez, a to je potez D3, kada nastavlja i dalje jednu mirniju igru. Vjerojatno pretpostavljam da je njegova strategija za ovu partiju bila da pokuša nekim mirnom igrom nadigrati Brkića u nekoj jednostavno, odnosno manevriranje. Brkić je poznat da se u složenim pozicijama snalazi vrlo dobro, da jako dobro kombinira, tako da se vjerojatno u nekom strahu bijeli bira neku mirniju poziciju. Znači, pokušava poziciono nadigrati protivnika. Mi često u šahu, recimo, poziciono i pozicijski se smatra kada je, to je dugoročno planiranje, a taktički se referira na kombinatoriku, na nešto konkretno. Znači, dok u nekim, možda recimo u nogometu i košarci se taktika smatra više strategija, ne, u šahu je znači strategija vezana uz pozicionu ili pozicijsku igru, a taktička je igra vezana uz kombinatoriku, uz konkretno djelovanje. Znači, on bira neku stratešku igru, ajmo reći. Znači, dama je 7, brani pješaka na E5, jer je sad skakač prijetio uzeti na E5, pošto crni ne bi mogao uzeti njegovog, jer ga je sa prethodnim potezom bijeli obranio. Slijedilo je skakač D2. Znači, pokušao postaviti skakač na C4, gdje bi imao veću perspektivu nego na polju C3. Znači, bira tu rutu za svog skakača. Slijedilo je lovac G4, vezivanje. Vezivanje je inače vrlo, vrlo bitan taktički element u šahu, zato što je jednostavno, ako bijeli makne u nekom trenutku svoje figure, odnosno kraljicu, crni će udvojiti pješake, pogotovo ako je već u rohadi, oslabit će mu kralja. Jednostavno, to je cijelo vrijeme neugodno razmišljati o tom vezivanju. Ako ga se pokuša riješiti, morat će opet oslabiti kralja. Možda čak dolazi u obzir već i neke žrtve. Tako da, u načelu je vezivanje uvijek dobro ako je moguće. Znači, crni vezuje bijelog, igrano je skakač C4. Sada, bijeli prijeti uzeći skakač E5. Znači, ovim skakačem uzeti pješaka, ne ovim vezanim, jer bi naravno izgubio damu. Znači, prijeti uzeti pješaka, to crni mora spriječiti, igra skakač D7. I sad u ovoj poziciji
moguće igrati skakač E3, kao što je jedna poznata partija Širov, Adam Širov, znači igrano je skakač E3, uzeto je L3, lovac E3, lovac E3, i sad je, pardon, ispričavam se, uzeto je F3, i sad je nakon F5 crni već zahvatio određenu inicijativu, i partiju je čak izgubio crni, jer je u ključnom trenutku pogriješio, ali iz otvaranja je izišao vrlo dobro i pretpostavljam da bi Brkić možda igrao na taj način. Znači, to je bilo moguće za bijelog i meni se čak čini da je bijeli trebao tako igrati, ali pretpostavljam da je Brkić već bio spreman reagirati. Znači, ovdje nije igrao skakač E3 Grinfeld, nego je igrao lovac E3. Sad, ako bi crni izmijenio lovca za lovca, bijeli bi nakon uzimanja pješaka otvorio svoju F liniju za svog topa i bio bi spreman ako crni uzme lovcem skakača da uzme top, znači riješio se malo i tog vezivanja. Znači, to mu je interesu. Mnogi su sad u ovoj poziciji sa crnim figurama igrali potez F6 i onda bi bijeli igrao slično kao partiji, ali Brkić ima jednu drugu ideju koju se meni jako svidjela kad sam je vidio nakon partije, znači igrao je potez lovac D6. To sad izgleda pasivno, jer lovac napada svog pješaka, praktično je u nekom lancu kao i pješak, no vidjet ćete da se taj lovac itekako može razigrati. Sad je bijeli nastavio sa potezom top B1, znači pokušava uzeti nekakvu, znači prostor, uzima prostor na damenom krilu, no vidjet ćemo da za to zapravo nema vremena. Brkić nastavlja sa rohadom, slijedilo je A3, ne može odmah B4, jer dama i lovac dva put napadaju. Znači, slijedio je potez A2, A3. I sada Brkiću ne morate dva put reći da odigra aktivan potez, to je potez F5. I sad već dolazi do jake kontra igre. Uzeto je, pješak uzima F5, top uzima F5, naravno lovac treba ostati na svom mjestu, jer veže bijelog. I sad, vidješi da mu prijeti udvajanje pješaka, Grinfeld je nastavio sa skakačem D2. Znači, podupire tog skakača, no slijedi top F8. Znači, i dalje povećava pritisak na bitno polje F3. Vidjet ćemo da će se tu kasnije odviti i bit će ključno za rezultat partije. Igrano je C3, potez. Znači, taj potez s idejom da možda kraljicom da šah, vidite da je otvoren crni kralj, pa možda da je uznemiri ovoga pješaka na B7, znači pričamo o nekom dvojnom udaru, dama B3, napada pješaka i daje šah. No, jednostavno za to nema vremena i sada Brkić igra sjajan potez, potez kojem daje dušu ovom, unosi, daje dah ovome lovcu na D6, igra potez E4. Sad na jedan put vidimo da se taj lovac strašno razigrava i da počinje prijetiti bijelom kralju. Ako bi uzeo skakač E4, Brkić je smislio sjajnu kombinaciju, a to je lovac H2. Znači, žrtva lovca. Skakačem vidite da ne može uzeti zato što je dama vezana, znači mora uzeti kraljem. Dama je vezana lovca, znači mora uzeti kraljem. I sada slijedi top H5 šah. Kralj mora nazad. I slijedi top F3, žrtva topa. Dama ne može uzeti, jer bi onda uzeo lovac. Mora uzeti pješak i slijedi dama H4. Znači, crni je postavio, mi to zovemo bateriju, i prijeti matom na H1, koji bijeli ne može izbjeći. Znači, to bi bila sjajna kombinacija koju je bijeli vidio. Znači, nemojmo smetnuti suma da je bijeli velemajstor, no do duše u ovoj partiji je bio potpuno nadigran. Znači, bijeli je to vidio i pokušava nekako se izvući iz toga, pa je reagirao sa šahom. Znači, dama B3 šah, da proba damom pobjeći od tog vezivanja kojega sve više smeta. Igran je kralj H8, znači Brkić miče kralja. I sada je uzeo pješakom na E4. Znači, pokušao se malo odvezati. No sada slijedi top F3, žrtva topa za skakača. Znači, ako uzme skakačem, slijedio bi lovac F3,
pješak uzima f3 i sada najedanput i ovaj skakač dolazi u igru. Znači u šahu su sve figure bitne. Skakač dolazi u igru, igra skakač je e5. Prijeti uzeti pješaka na f3, ako ga bijeli ne da, znači gura f3, f4, slijedi skakač f3, šah, kralj g2 i dama e4, uzima pješaka. I sad vidite, opet jedna vrsta baterije. Znači, taj skakač će sad početi skakutati. Recimo, prijeti skakač d4, otvoreni šah, pa uzima ovoga, prijeti dvostruki šah, recimo skakač e1 čak, pa će dati mat na g2, dama sljedeći potez. Znači, vrlo nezgodna kombinacija tih figura koju nije jednostavno izbjeći i to bijeli nije napravio, znači nije uzeo skakač f3, nego je odmah reagirao sa gf3, znači uzeo je pješakom i sada je slijedilo dama h4. Znači dama ulazi sa vrlo nezgodnim napadom na pješaka h2, prijeti mat. Ako bi igrao f4, znači da proba zatvoriti tu dijagonalu, slijedi, opet je Brkić zamislio žrtvu topa. I jednostavno, bijeli se neće moći obraniti od tih lovaca crnog. Recimo, uzimanje lovac f4, lovac f4. I pogledajte, sad jednostavno ova točka i dalje je pod udarom i ne može, jednostavno dva poteza bijeli ne može spriječiti mat. Kako god pokuša, dobit će sljedeći potez mat. A da ne govorim da vidite, ovaj skakač jedva čeka da se uključi u napad. Tako da bi to bilo potpuno neobranjivo. Bijeli to nije, znači Greenfield u to nije ušao, nije gurao f4, nego je pokušao pobjeći, znači napraviti odstupnicu za svog kralja i igra potez top 1. Znači pokušava nekako kraljem pobjeći. Brkić je uzeo dama h2, znači uzeo je pješaka, kralj f1. I sad recimo ako bi uzeo lovcem, izmijenio bi pa bi bijeli pobjegao kraljem. No Brkić je to sve vidio unaprijed i igra potez top f3. Sjajan potez gdje jednostavno ne želi da mu bijeli kralj pobjegne. Ako bi bijeli uzeo skakač f3, slijedilo bi lovac f3. I evo, kao što vidite, ne može izbjeći mat. Znači, sljedeći potez je dama h1 mat. Kralj je potpuno bez obrane. To bijeli nije igrao. Bijeli je igrao dama, uzeo pješaka. No vidjet ćete, vrlo zanimljivo, što bi se dogodilo da je igrano kralj e2. Znači, da pokuša pobjeći pod svaku cijedu, pa evo, dolazi čak pod ovu bateriju od lovca i topa. Slijedio bi top e3 šah. Ako dobro vidite, ovo je jedna vrsta rengena, zato što ne može uzeti pješak, jer je kralj vezan po drugom redu od dame. Morao bi uzeti kraljem, jedini način da pobjegne. I sad jedan fini potez, to je skakač c5. Napada kraljicu, a usput oduzima polje d3 bijelom kralju za bijeg. Recimo, ako bi igrao potez dama f7, slijedilo bi dama h6, šah. Ako kralj ide na d4, crni bi uzeo skakača i opet bi bio mat. Znači mora igrati f4 da proba zatvoriti tu dijagonalu, no sada slijedi dama h3 i dama d3 mat. Znači na taj način bi Brkić dovršio partiju. Ako recimo igra dama c2, slijedilo bi lovac f4 šah, kralj d4, kralj pokušava po svaku cijenu negdje se sakriti, no neće uspjeti, dama f2, kralj c4 i sad pokušava preko b4 pobjeći. No jednostavno, jedan tihi potez, a6, a5, oduzimam u to polje, prijeti b7, b5 mat, vidite da su sva polja bijelom kralju oduzeta, ovaj skakač je branjen od dame, a prijeti čak i lovac c6 mat. Znači jednostavno, kralj bi se ovdje završio u jednoj lijepoj matnoj mreži. To nije igrao bijeli, nego je igrao, kao što sam već rekao, nastavio je sa potezom dama b7. No sad Brkić dovršava partiju u jednom lijepom stilu. Igra potez dama h3 šah. Znači, u ovoj poziciji smo rekli da je bijeli uzeo dama b7. I sada Brkić dovršava partiju, igra dama h3 šah. Sada ne bi bio moguć bijeg kralja 2.
Jer sada je tope 3 uzimanje lovca mat, zato što je šah, dva šaha, a ne može se uzeti kraljem top, jer vidite da dama kontrolira tog topa. Znači, nemoguće je pobjeći, znači morao bi se vratiti na G1. I sada slijedi žrtva topa, top G3. Ti topovi su stvarno unijeli kompletan nemir u bijelu poziciju. Mora se uzeti, inače je mat. Slijedi dama, dama uzima G3 pješaka. Ne može ići na H1 jer je, ima dva mata. Ovo je recimo, da, mat, zapravo nije mat, skakač, ispričavam se, skakač kontrolira. Znači, ne može ići vamo, mora ići tu na F1 i sad slijedi dama H3. Imamo dva polja za bijelog kralja, ako igra tu je ovaj mat. Znači, oduzeta su mu sva polja, mora igrati tu i slijedi ovaj mat. Znači, jednostavno, kad gdje god otišao, neće moći spriječiti mat. Znači, dat mu je šah. Ako igra tu, možemo dati ovaj šah i završava mat. Znači, nema bijega za kralja. Evo, vidjeli ste ovu sjajnu pobjedu Brkića. Pretpostavljam da ste uživali, jer ne viđa se tako često da crni u razvrnom napadu gotovo žrtvuje sve pred sobom samo da bi poentirao. Do sljedećeg šahovskog komentara. Lijep pozdrav.